Ako pitaš šta je islam, evo šta, čisto srce, dobra duša koja zna da je život zdrav i radin krepostan, ko molitva Bogu dragom ugodan. Bit na korist okolini, rodu svom, volit ljude kao braću dušom svom, vjerovati da se zloća vraća zli, a dobrota nagrađuje najljepši. Častan život među ljudima proživi, gdje god možeš dobro djelo učinit, naukom se i poštenjem okiti, djecu svoju u islamu odgoji. Svakom dijelu nijet iskren treba da, u Boga se s punim srcem pouzda, sa smirenjem treba primit svaki kraj, gdje je sreća, a gdje žalost, hajde zna. Ko se potom za života svog vlada, može reći da islam pripada, a Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu grobu svom. A Bog znade ko je kakav, samo on nek udijeli milost vječnu robu svom.